Teme koje odabire Tonko Jović uvijek su na ovaj ili onaj način vezane uz grad, a prošle godine završen je dokumentarac o crkvi Dubrovačkog Parca. Pogotovo teme vezane uz Svetoga Vlaha su zapravo nešto što je, pričemu osjećam veliku odgovornost, jer svako ima svoga Svetoga Vlaha i svako ima pravo i imat ga i mislit onako kako misli. Dvorana Ivana Pavla II. Primila je veliki broj zainteresiranih, koji su sa projekcije otišli zadovoljni. Nešto što svakomu bi preporučio Dubrovčaninu da pogleda. Dio tradicije, dio baštine, dio našega svakodnevice. Jako je lijepo bilo. Ja sam to već, čini mi se, negdje vidio ili nisam. Mislim da jesam, neku skraćenju verziju u nekakoj ranjoj godini. Vrlo lijepo, vrlo impresivno. Uvijek me iznova jako oduševi sa njegovim filmovima, čuva na uspomene, čuva za našu djecu, za našu unučad. Puno toga bi se bez toga zaboravilo. Gospa Tonko ovom je prilikom naglasio kako svak ima svoga Svetoga Vlaha i za kraj dodao. U svijetu ljudi kad se nađu, recimo znak, bandjera ili riječ Sveti Vlaho, zapravo je nešto što točno se zna što to podrazumijeva. Predstavljanje filma na svoj način obojao i mješoviti zbor Umjetničke škole Luke Srkočevića pod vodstvom profesorice Maje Marušić.